Da li želite da vi i vaša obitelj zauvijek živite u virtualnoj stvarnosti? Da li želite da vi i vaša obitelj budete snimani i pod nadzorom 24 sata na dan gdje god da se nalazite zauvijek? Da li želite da vi i vaša obitelj postanete prazno tijelo bez ljudskih emocija i karakteristika zauvijek? Da li želite da vas i vašu obitelj pregledava mobitel i umjetna inteligencija kada ste bolesni zauvijek? Da li želite da vama i vaše obitelji mobiteli i umjetna inteligencija propisuju lijekove i daju dozvolu za izlazak iz vlastitog doma zauvijek? Da li želite da vama i vašoj obitelji umjetna inteligencija daje rute po kojima se možete voziti i kretati zauvijek? Da li želite da vama i vaše obitelji umjetna inteligencija sudi i naplaćuje kazne u jedinici vremena zauvijek? Da li želite do 2030. godine da vi i vaša obitelj ostanete bez posla i primanja zauvijek? Da li želite da vlasnici virtualne stvarnosti imaju mogućnost da vas i vaša obitelj blokiraju pristup svim mrežnim uslugama i vašem novcu zauvijek ukoliko ste prekršili neke od njihovih zakona? Da li želite da se vi i vaša obitelj u budućnosti okružite sa hologramima i družite sa njima zauvijek? Ukoliko ne želite, onda nemojte samo promatrati, nego počnite odmah djelovati, a ne čekati da netko dođe i da vam vrati stari život kakav želite. Bog vam je dao mogućnost izbora, podržat će vas u svemu što činite ili ne činite. Ukoliko ćete i dalje samo promatrati i čekati da netko drugi riješi sve ovo što dolazi, Bog će vas podržati i Bog će podržati vaš izbor i prihvatiti da vi želite živjeti u životu koji dolazi jer ne činite ništa. Stoga ako želite promjenu, budite promjena koju želite vidjeti i Bog će vas u tome podržati. Lijepo vas pozdravljam, ugodan dan vam želim. Bog.